U znak sjećanja na Željka Savića, dugogodišnjeg člana kluba Bijeljina i čovjeka koji je ostavio dubok trag u ovom sportu u čitavoj Bosni i Hercegovini, po peti put je organizovan međunarodni rukometni turnir u našem gradu. Željko Savić je bio dugogodišnji član rukometnog kluba Bijeljine i čovjek koji je ostavio veliki trag u rukometu i kulturi našeg grada i ne samo našeg grada, već kompletne Bosne i Hercegovine. Rukometni klub Bijeljina organizuje dva turnira u toku godine. Prvi turnir je igra se u sklopu Pantelinskih svečanosti u avgustu mjesecu. Na taj turnir nam dolazi preko 70 ekipa iz čitave bivše Jugoslavije. Ovaj turnir je u manjem obimu, dolazi na manje ekipa, dvije Srbije, jedna iz Hrvatske i naša ekipa, ali ovaj turnir ima prevashodno karakter da se sjetimo Željka Savića i svih njegovih dijela koja su rukometu stvarno bila velika. U okviru rukometnog kluba Bijeljina već 5 godina postoji i škola rukometa gdje 100 djece uči prve rukometne korake. Na ovakvim turnirima može se vidjeti šta su naučili, ali mogu i da se uporede sa drugima, što jeste suština sporta. Najmlađi gosti ovog vikenda stigli su iz Srbije i Hrvatske. Vi ste već odigrali jednu utakmicu, kako je bilo? Pa izgubili smo, nažalost, ali očekujemo od 3. mjesto. Rukomet treniram 6 mjeseci. I kako ti se sviđa? Super. Odigrali ste već jednu utakmicu, kako je bilo? Dobro. Jel voliš da učestvuješ na turnirima kao što je ovaj? Da. Jeste bili ranije na ovom turniru? Na ovom ne. I šta očekujete danas? Pa da dobro odigramo. Jesi prvi put u Bijeljini na turniru? Ne, ovo nam je drugi ili treći put, nisam siguran, na turniru u Bijeljini. Koliko dugo već treniraš rukomet? Treniram rukomet već 6 godina. I šta očekujete danas? Pa mislim pobjedu, naravno. Jesi li prvi put na turniru u Bijeljini? Ne, drugi. Kako je bilo prošle godine, kako ove, šta očekujete? Pa bilo je vrlo lijepo, prošle godine smo ostvarili dobar uspjeh. Nadamo se i ove. Ovo mi organizujemo kako bi afirmisali što više dječaka da dođu na rukomet. A naša djeca se sada 2008. generacije napravili smo revijalnu utakmicu od ove godine 2008. godišnje igra veliki rukomet, prelazi sa mini rukometa na veliki rukomet, tako da smo organizovali prijateljsku utakmicu kod naših prijatelja iz rukomet kluba Hajduk iz Beške i to njima stvarno znači i roditelji dolaze i drugari i prijatelji podrže i rođaci, bake, deke, stvarno im znači za dalje treniranje. Memorijalni turnir Željko Savić, kako organizatori najavljuju, prešao je u tradiciju.